Hrvatski sabor nakon stanke za uskrsne blagdane zasjedanje započeo aktualnim prijepodnevom. Sve je bilo u znaku kampanje za EU izbore. Nove tehnologije i uporaba geoinformacijskih sustava u poljoprivredi. Glavne teme stručnog skupa Dan precizne poljoprivrede održanog u Osijeku. Obnavlja se Vukovarski dom zdravlja i priprema se energetska obnova vatrogasnog doma. Radove na oba radilišta obišao gradonačelnik Ivan Penava. Predstavljen projekt socijalna i motivacijska potpora hrvatskim braniteljima Simpa. I u Vinkovačkoj knjižnici obilježena Noć knjige. Cilj programa bio prenijeti poruku o vrijednosti knjige i važnosti čitanja. Poštovani gledatelji Dnevnika, dobra vam večer. Premijer i šef HDZ-a Andrej Plenković pitanja na aktualnom prijepodnevu ocijenio je uobičajenima i ne osobito kreativnima, a još se jedanput šturo osvrnuo na slučaj Milijana Brkića. Demantirao je da ga na sjednici užeg predsjedništva nitko ništa nije pitao. Dnevnik počinjemo pregledom vijesti koje su obilježile dan. Hrvatski sabor nakon stanke za uskrsne blagdane zasjedanje je započeo 12. sjednicom i aktualnim prijepodnevom u okviru kojega su predstavnici vlade odgovarali na zastupnička pitanja. Saborsko aktualno prijepodne u jeku predizborne kampanje za Europski parlament nije prošlo bez međustranačkih podbadanja. Inače, na dnevnom redu se među ostalim nalazi i prijedlog izmjena i dopuna zakona o međunarodnim mjerama ograničavanja. Zakonom o izmjenama i dopunama Zakona o međunarodnim mjerama ograničavanja uređuje se postupak primjene međunarodnih mjera ograničavanja koje Hrvatska provodi u skladu s pravnim aktima EU i rezolucijama Vijeća sigurnosti UN-a. Posljedna točka dnevnog reda je MOST-ov prijedlog zakona o proglašenju isključivog gospodarskog pojasa. Na Trgovačkom sudu u Pazinu odgođena je odluka o eventualnom pokretanju stečaja Uljanika. Takva odluka donesena je zbog najavljenog dolaska predstavnika najvećeg kineskog brodograditelja. Novo ročište zakazano je za 13. svibnja. Sudac Ivan Dujić rekao je da je zakonski rok odgode do 60 dana istekao, ali da postoje rokovi za pobijanje pravne radnje te prihvaća još jednu odgodu. Istaknuo je da će proglasiti stečaj ako račun Uljanika ne bude do 13. svibnja deblokiran. Prema podacima sustava e-Vizitor, tijekom uskrsnih blagdana ostvareno je 179.513 dolazaka i 566.687 noćenja. To je 80% više dolazaka i 90% više noćenja nego što je bilo prošle godine. Najveći broj noćenja ostvarili su gosti iz Njemačke, kojih je bilo najviše, zatim iz Italije, Austrije i Slovenije. Nove tehnologije i uporaba geoinformacijskih sustava u poljoprivredi bile su glavne teme stručnog skupa Dan precizne poljoprivrede održanog u Osijeku. Uz pomoć najnovijih tehnoloških dostignuća, precizna poljoprivreda ima za cilj približiti se svakoj biljci i stvoriti joj optimalne uvjete za razvoj i rast. Pridonosi smanjenju negativnih utjecaja na okoliš od prekomjerne primjene kemijskih sredstava, a u konačnici dovodi do ekonomičnije proizvodnje i značajne uštede. Ono o čemu se prije nekoliko godina na Osječkom poljoprivrednom fakultetu moglo samo čitati u knjigama, danas se primjenjuje na slavonskim oranicama. Evo, imali smo na bilju čovjeka koji ima 500 hektara. Uveli smo u sustave za navigaciju kamere i kontrolere i mi smo mu od tih 500 hektara uštedili 150 hektara samo na preklopima. Dakle, da sredstva zaštitna i gnojiva ne preklapaju redove, nego da ima auto-steering, savršeno vođenje kroz redove, 150 hektara uštede inputa. Sustav precizne poljoprivrede koji je to omogućio, spomenuti poljoprivrednik, platio je samo 2000 eura, a u praksi može donijeti uštedu i do 30% uloženih inputa, kaže Jurišić.
Precizna poljoprivreda temelji se na primjeni informacijskih tehnologija, satelitske navigacije. Sustav nakon provjere uzorka tla daje precizne podatke vezane za gnojidbu, prihranu, zaštitu. Postoji mogućnost provjere rastu li usjevi maksimalno učinkovito. Hoćemo kontrolirati i pratiti bolesti, štetnike, korove. Evo sad smo u probnim letovima nedavno utvrdili da možemo imati rezoluciju čak 3 mm. Možemo korov svaki vidjeti praktički. Pomoću najnovijih tehnoloških dostignuća precizna poljoprivreda ima za cilj približiti se svakoj biljci i stvoriti joj optimalne uvjete za razvoj i rast. Pridonosi smanjenju negativnih utjecaja na okoliš od prekomjerne primjene kemijskih sredstava, a u konačnici dovodi do ekonomičnije proizvodnje i značajne uštede. Precizna poljoprivreda bila je i glavna tema stručnog skupa održanog na Osječkom fakultetu agrobiotehničkih znanosti. Pa mogu sa zadovoljstvom reći da smo zaista u korak s Europom kada su u pitanju geoinformacijski sustavi, unatoč daleko manjim proračunu i sredstvima koja mi imamo na razini Hrvatske u odnosu na ono što imaju zemlje Europske unije, odnosno članice koje su već duže članice Europske unije. Na tragu svega toga naš fakultet evo kontinuirano radi, prati informacijske tehnologije. Također bih se želio pohvaliti da ovo je jedna preduvertira onoga što smo mi dobili iz Europskog socijalnog fonda, to je u stvari razvoj novog studijskog diplomskog programa na engleskom jeziku, ICT u poljoprivrednim znanostima. Okupio je stručni skup brojne poznate predavače iz područja poljoprivrednih znanosti, a među njima i predstavnik sveučilišta iz Botsvane, koji se u budućnosti nada i pojačanoj suradnji s Hrvatskom. Suradnja bi se odnosila prije svega na izmjenu iskustva u proizvodnji mesa. Zato što je Botsvana jedan od vodećih proizvođača ekobifa koji se izvozi u Europsku uniju. Znači tu su oni dosta jaki. I njihovo iskustvo u toj domeni proizvodnje tog ekobifa mogle bi biti korisno za partnere. Osim ovakvih stručnih skupova, organizator u Fakultetu agrobiotehničkih znanosti planuje organizirati i tematski slične skupove, ali isključivo namijenjene poljoprivrednicima, kako bi što više prepoznali mogućnosti precizne poljoprivrede. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava s ravnateljem Doma zdravlja Vukovar Antunom Lohinskim obišao je radove na obnovi zgrade Doma zdravlja u gradskoj četvrti Sajmište. Vrijednost radova iznosit će 7 milijuna kuna, a izvodi ih domaća tvrtka. Prije nekoliko dana zgrada Vukovarskog doma zdravlja navršila je 88 godina. Riječ je o povijesnom objektu u gradskoj četvrti Sajmište, koja je služila građanima za pružanje zdravstvene zaštite, a u vremenu reintegracije bila je u funkciji suda. Sada se obnovom vraća prvotnoj namjeni, zdravstvenoj djelatnosti. Prvi kat je rezerviran za upravu doma zdravlja, koja će se preseliti iz nove zgrade, da bismo tamo oslobodili i napravili nove sadržaje zdravstvene. Tako da će samim obnovom ove zgrade podići se nivo zdravstvene zaštite za Vukovar. Prizemlje je predviđeno za nešto što ćemo isto među prvima biti u Hrvatskoj, centar za palijativnu skrb. Osim navedenog, u potkrovlju će svoje mjesto pronaći i Zavod za javno zdravstvo Vukovar, a suteren je predviđen za arhiv, skladište i pomoćne službe. Dom zdravlja pokriva područje od oko 60.000 stanovnika. Tijekom prve faze radova napravljen je krov, a sada je na redu ugradnja dizala, ali i brojni popratni radovi. Za drugu fazu radova je izdvojeno 1,5 milijuna kuna. U jednim modernim uvjetima sa dizalom, sa doista energetski učinkovitim objektom, zgrada će nastaviti pružati jedan izrazito visoku razinu zdravstvene usluge građanima grada Vukovara, ali i okolnih mjesta. Taj dnevni boravak za palijativne pacijente omogućit će zapošljavanje do 15 osoba, no s pronalaskom kadra i bez tih najavljenih zapošljavanja problema već sada ima. Stalno je to neki hod po žici, ali u ovom trenutku nam nedostaju inženjer medicinske biokemije i jedan doktor obiteljske medicine za ambulantu Bapska i Šarengrad. Kada je riječ o opremljenosti objekata, stanje je na visokoj razini, ističe ravnatelj Lohinski. Naše ambulante su jedne od bolje opremljenih. Upravo prošle godine smo
iz EU fondova oko 3,5 miliona razne opreme nabavili, standardne i nadstandardne za naše ambulante. Tako da, a plus vlastitim sredstvima svake godine najmanje po dvije zubne ambulante obnovimo. Tako da imamo sada već u zadnjih par godina 6 novih novcatih zubnih ambulanti. Radovi bi prema planiranom trebali biti gotovi do 1. srpnja, a useljenje i opremanje predviđeno je do kraja 2019. A i Vukovarski vatrogasni dom dobit će novi izgled. Potpisan je ugovor o energetskoj obnovi vatrogasnog doma Vukovar. Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja za ovu namjenu osiguralo je gotovo 600.000 kuna bespovratnih sredstava. Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara osigurao je 418.000 kuna za provedbu projekta, a Vukovarsko-srijemska županija sudjeluje s 57.000 kuna za izradu glavnog projekta energetske obnove. Prema ugovornim stavkama radovi počinju kroz 2 tjedna. 4 vukovarske i jedna nuštarska tvrtka jamstvo su da će novci koji stižu iz fondova Europske unije ostati na našem prostoru, poručio je ovom prigodom vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Tijekom svečanosti potpisivanja ugovora moglo se čuti kako je ovo izvrstan primjer dobrog povlačenja sredstava iz europskih fondova. Konačan cilj ovog projekta je smanjiti izravne režijske troškove poslovanja vatrogasnog doma Vukovar. Izolacija vanjskih zidova, zamjena postojeće vanjske stolarije novom, toplinska izolacija stropa, odnosno poda tavana, imamo dogrijavanje tople vode preko sunčanih kolektora, ugradnja plinskog kondenzacijskog kotla i zamjena rasvjetnih tijela za LED rasvjetu. Ono što je bitno i što zapravo najviše raduje u svemu ovome jeste da su doista uz dobru volju, znanje, upornost je DVD u suradnji naravno sa izvođačima radova pokazao ono što doista nije jednostavno u sadašnjem momentu na ovim prostorima naći unutarnju snagu, odnosno poduzetnike i kapacitete koji su u stanju izvršiti jedan ovakav zadatak, jedan ovakav projekt. Međutim, činjenica je da te snage, iako su nekad malo ih se možda i baterijom treba tražiti, da su one ovdje i da se to može. I to je najbolji primjer upravo ovaj ugovor. Te mogu reći da smo iznimno zadovoljni, sretni, te da smo pokušali lokalnim zajedništvom upravo ono što je cilj mjere, to jest kohezija, tom nekom kohezijom doći do napretka, doprinijeti lokalnoj zajednici kroz razvoj malog i srednjeg poduzetništva te obrtnika sa lokalnog područja, te naravno doprinijeti energetskoj obnovi i napređenju gradske infrastrukture i imovine u vlasništvu što grada, što dobrovoljnog vatrogasnog društva. Socijalna i motivacijska potpora hrvatskim braniteljima Simpa. Naziv je projekta čiji je nositelj Udruga policije vukovarskih branitelja Domovinskog rata. Projektni partner koji sudjeluje u provedbi projekta je koordinacija udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara, a cilj projekta, kako se moglo čuti na početnoj konferenciji koja je održana danas u Vukovaru, multidisciplinarnim pristupom osigurati psihosocijalnu potporu hrvatskim braniteljima i članovima njihovih obitelji. Ukupna vrijednost projekta je oko 2 milijuna kuna. Financira se iz Europskog socijalnog fonda u iznosu od oko 1.570.000 kuna. Preostali dio novca osigurala je Vlada Republike Hrvatske. Projekt Simpa traje 24 mjeseca i podijeljen je u nekoliko segmenata. Mi imamo tri glavne aktivnosti, to su radna terapija, sportska terapija i relaks terapija. Radna terapija se sastoji u sadnju japanskih trešanja, bit će ih 500 sadnica. To će raditi se u 4 turnusa tijekom razdoblja projekta. A japanska trešnja posađena će biti uz Dunav na Vukovarskoj šetnici od Gradskog muzeja Dvorca Elc do riječne luke Vukovar. Još ćemo u dogovoru sa gradom vidjeti. Ja vjerujem da nije samo lokacija u šetnici ovako, već i pored nekih ustanova, recimo, bilo bi lijepo i simbolično da posadimo koje drvo u tu japansku trešnju i tako. Sportska terapija održavat će se na bazenima i, kako je istaknuto na početnoj konferenciji, organizirana će biti 2 puta tjedno u trajanju od 2 sata.
A relaks terapija, to će biti organizirani putevi u Zadar, gdje ćemo imati psihologe koji će raditi radionice s našim članovima. Zašto Zadar? Udruga je tako odlučila. U projekt će biti uključeno 100 članova Udruge policije vukovarskih branitelja Domovinskog rata. Znači podijeljeni po aktivnostima, u radnoj terapiji bit će nekih 50 ljudi, u relaks terapiji 40, također i na bazenima. Projekt SIMPA, socijalna i motivacijska potpora hrvatskim braniteljima, trebao bi donijeti mnogo toga dobroga svim akterima ove priče. Pa sigurno će podići kvalitetu, jer i ciljali smo na taj dio priče, znači kroz ova tri projekta koji zajednički radimo, gotovo 6 milijuna kuna će doći u grad Vukovar, gdje će se zaposliti 23 osobe kroz cijelu tu priču. Konkretno, kroz ovaj projekt, projekt SIMPA, tri osobe su dobile posao. Time je uspostavljena veza, kako je naglašeno, između mladih osoba i braniteljske populacije. Zahvaljujem se i ovoj razvojnoj agenciji GURA koja je osmislila projekt, napisala ga i pratila je u stvari te projekte i u datom trenutku je nama javila da taj projekat je u fazi pristupa. I gradu Vukovar isto, koji su nas kao udrugu pratili su naš rad kroz sve ove godine i ocijenili su da smo kao udruga kvalitetni. Ovaj projekt je ipak u jednu ruku malo više usmjeren konkretno na branitelje, ali je jedna zapravo predivna priča, zaokružena priča, gradska priča, gdje branitelji dokazuju da braniteljska populacija uistinu na jedan lijep način može doprinositi svojoj lokalnoj zajednici. U 24 mjeseca trajanja projekta bitno je ostvariti cilj, a kako je naglašeno na početnoj konferenciji, to je multidisciplinarnim pristupom osigurati psihosocijalnu potporu hrvatskim braniteljima i članovima njihovih obitelji. Europska sredstva u osiguravanju kvalitete života pripadnicima treće životne dobi. To je bila tema u Vinkovcima održane javne tribine pod nazivom Umirovljenici i EU. S obzirom da Europska unija nudi niz projekata koji se tiču upravo umirovljenika i teže zapošljivih skupina građana, a mnogi od njih zapravo nisu upoznati s takvim natječajima i njihovom provedbom, organizirana je tribina na tu temu. Interesantno je, odnosno mislim da je korisno upoznati umirovljenike i sa tom dimenzijom Europske unije, s obzirom da nam većina zakona se praktički donosi u Europskoj uniji, da je to naša šira obitelj. Nadležna ministarstva u Hrvatskoj provode neke od europskih projekata, dok se ostali realiziraju uglavnom u suradnji s lokalnom zajednicom, istaknuto je na tribini. Bilo bi dobro to decentralizirati, da se više ljudi uključi i upozna pravila ishodovanja sredstava kroz europske projekte. Europska unija propagira politiku starenja u vlastitom domu i dostupnost svih usluga na prebivalištu, rečeno je na tribini, pa ne čudi stoga da se najviše govorilo o pomoći u kući i stanovanju te zdravstvenoj njezi. Jer ljudima je u nekim godinama teško promijeniti prebivalište, odnosno mjesto boravka. To kod njih izaziva svojevrsni stres i ne čini dobro za njihovo psihofizičko zdravlje. Zaključak je to tribine pod naslovom Umirovljenici i EU. Noć knjige i ove godine održana je u Gradskoj knjižnici i čitaonici Vinkovci, a zaštitni znak ovogodišnje manifestacije je knjigomir, junak s posebnim očima kojemu je priskrbilo čitanje. Njegova misija je prenijeti poruku o vrijednosti knjige i značaju čitanja. Diljem zemlje na različite kreativne načine sudionici Noći knjige istraživali su kako su nas knjiški junaci inspirirali i nadahnjivali te oblikovali naše živote. Manifestacija je održana 8. put. Gradska knjižnica se trudi da svake godine program bude što bogatiji, od najranije dobi pa sve do naših korisnika, osluškujemo njihove potrebe, sve ono što bi oni željeli i time se vodimo kako bi jednostavno napravili program Noći knjige svake godine. U okviru programa Noći knjige najmlađi su s roditeljima mogli uživati u čitanju i razgovoru o najdražim bajkama. A osim bajki, književnog kviza i putopisnog predavanja, održane su i vesele radionice za najmlađe. I kako ti je bilo večeras? Super. Što ste sve radili? Pa bojali smo, crtali smo,
Pričali smo. I što si ti lijepoga nacrtao? Kućicu. Možemo vidjeti malo tvoj crtež? Da. Ajde ga malo podigni. I šta ta kućica predstavlja? Tu su pasovi. I tu je vrata i tu su pozorovi. Je li to tvoja kuća ili neka izmišljena kuća? Moja kuća. Ovogodišnjom temom omiljeni likovi i junaci iz svijeta knjige i stripa cilj je bio potaknuti na promišljanje o likovima koji su nam bili važni, s kojima smo se mogli poistovjetiti, likova s kojima smo odrastali, putovali i otkrivali nepoznate krajeve, te od kojih smo učili kako se nositi s izazovima stvarnoga svijeta. Bila si na radionici ovdje, možemo reći nešto više o toj radionici, kako ti je bilo? Bilo je dobro, najviše mi se svidjelo što smo radili stripove, jer jako volim stripove čitati, na primjer kao Asterix i Obelix. Uh-huh. Jesi već prije nekada bila na radionici stripova ili? Nikad, pa danas mi je bio prvi put i tako da sam zadovoljna. Ali ipak Zvijezda večeri bila je virtualna stvarnost, edukativno-zabavna aplikacija koja se pokreće putem pametnog telefona, te uz pomoć VR uređaja, u ovom slučaju VR naočala, prikazuje i simulira virtualni svijet u korisnikovom širokom vidnom polju. Prošle godine naša knjižnica je dobila VR naočale, jednostavno imamo 15 scena, čini mi se, kroz Vukovarsko-srijemsku županiju gdje naši korisnici imaju virtualnu šetnju kroz županiju, tako da će svi koji dođu moći pogledati kako to izgleda, staviti VR naočale koji će biti i u knjižnici i u bibliobusu. Svojim sugrađanima i djelatnicima knjižnice u Noći knjige pridružio se i vinkovački gradonačelnik. Evo, Noć knjige je lijepa prilika da promoviramo knjigu, da promoviramo čitanje. Posebno mi je drago što sve skupa kreće sa najmlađima, jer nekako kada njima usadimo tu ljubav prema knjizi, imat će cijeli život. Danas, evo kako je i ovdje rečeno, teško je se danas boriti sa svim tim novim tehnologijama, međutim još uvijek ništa ne može zamijeniti knjigu i onaj miris knjige kada se uzme u ruku. Za kraj dodamo još i to kako za sve strastvene knjiške moljce, zaljubljenike u knjigu kao i u suvremene tehnologije i načine komunikacije, Noć knjige pokreće BookTube kanal posvećen knjigama. A posvećen zanimljivim temama je nastavak našeg programa. Između ostaloga, u 21 sat pogledajte Domovnicu. Hvala što ste i večeras gledali Dnevnik. Do sutra, doviđenja.